O zasjedanju Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine sutra u Mostaru razgovaramo i s našim večerašnjim gostom. To je gospodin Ilija Cvitanović, predsjednik HDZ-a 1990. Dobra večer, dobrodošli u Dnevnik televizije Herceg Bosne. Dobro večer i hvala vama za poziv. Evo, pratili smo malo ovaj prilog s početka Dnevnika. Kakve su vaše očekivanja? Pa ja se kontinuirano zalažem za jednu ustavnu i zakonitu politiku Hrvata u Bosni i Hercegovini i smatram dogod smo mi uz ustav i uz zakon da mi imamo šansu sačuvati svoj politički identitet i siguran sam da ćemo u tom i uspjeti. Dakle, ovo je politika dugokoraka, politika kontinuiranog zalaganja za ove naše stvari koje kontinuirano eksploatiramo i u javnosti. Dakle, sutra će zaključci biti doneseni od 600 izabranih predstavnika koje je hrvatski narod izabrao i ono što je najvažnije, u nacrtu tih zaključaka nigdje neće biti odstupanja od Ustava i od zakona Bosne i Hercegovine. Očekujem da ćemo pokazati na ovim ključnim nacionalnim stvarima jedno zajedništvo usprkos svim našim različitostima, našim osobnim i stranačkim ambicijama. Ja želim da to dignemo iznad tih ambicija i da pokažemo da nosimo odgovornost i da nismo tu da bismo eventualno nešto za sebe ili za svoje stranke upiličarili, ne znam koji bih izraz iskoristio. Želim da pokažemo da ta crvena crta koju ćemo postaviti će biti sveto pismo za svakoga ispred Hrvata koji će nas predstavljati i u narednom periodu. Ja sam siguran da će to u tom pravcu ići. Biće to sigurno vrlo različitih, vrlo žestokih rasprava, biće tu vrlo radikalnih zahtjeva, biće vrlo teških prijedloga, ali mislim da mi moramo ostati uz ustav i uz zakon i vrlo jasno identificirati što je ono što Hrvate čini neravnopravnim narodom, to postaviti kao minimum ispod kojeg nitko od Hrvata neće ići, ali mislim da je to već prilično zadano, sutra to treba utvrditi. Iako se nastave tendencije uzurpiranja i otimanja krađe hrvatskih pozicija, krađe predstavničkih mjesta hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, dati jasan odgovor i to će sutra sve biti zadano. Evo sad ste spomenuli crvena crta, što ona predstavlja? Nitko nema pravo u ime hrvatskog naroda pristati niti u jednom članku Ustava Bosne i Hercegovine da bude brisana nacionalna odrednica. Dakle, ako ste brisani iz Ustava, onda vas nema dugoročno kao naroda političkog, a samo malo duže vas neće biti ni kao naroda u Bosni i Hercegovini. Nitko od hrvatskih predstavnika nema pravo, niti smije pristati na vađenje srca hrvatskom narodu, a srce hrvatskom narodu je smanjivanje nadležnosti Doma naroda, Federacije Bosne i Hercegovine. Meni je najvažnije da sutra postavimo tu crvenu crtu i da je ona zadana i da nitko od onih koje će hrvatski narod birati, a koji su Hrvati, ispod toga nikada neće otići. O svemu drugom možemo razgovarati. Sve drugo može biti predmet dogovora i kompromisa, ali to su stvari oko kojih nema razgovora. I vrlo je opasno u današnjoj situaciji dirati Ustav ovakav kakav je. Jer ako pokušate iskoristiti vrlo zlonamjerno presude Evropskog suda za ljudska prava da biste pod navodnicima i pod krinkom pravljenja Evropske države od Bosne i Hercegovine, a zalaganja za jedan čovjek, jedan glas, ulazite u vrlo opasno područje i onda nosite odgovornost za ono što će se dogoditi u budućnosti. Zato sutra ovo zasjedanje, da jasno kažemo što je to odgovor hrvatske politike. Ja mislim da je taj odgovor najvažniji za one koji će Hrvate predstavljati u ovim pregovorima. Jer nije isto kada imate od svih ili većine, ogromne većine izabranih izaslanika legitimitet i zadan okvir, tada imate jednu vrlo zgodnu, komotnu situaciju za pregovore. Jednostavno ne idete ispod toga po cijenu i osobne žrtve, po cijenu plaćanja političke cijene, ma po cijenu svega. Tu se logično nameće pojam koji ste već spomenuli, zajedništvo. Može li hrvatsko biračko tijelo, odnosno hrvatski narod u BiH, to sutra vidjeti na djelu? Ma ja sam siguran da će vidjeti to hrvatski narod na djelu i usprkos, to moram naglasiti i reći, svim frustracijama, dugo godina se ovaj proces događa, usprkos svom nezadovoljstvu, mi nemamo pravo izići iz tog nacionalnog okvira. Pa ja sam kroz svoju stranku, kroz HDZ 90, u godinama kontinuiteta političke borbe za naš politički prostor, 100 puta nezadovoljan politikom HDZ-a bih, ali sam uspio u stranci da u Zenici u prošlu subotu donesemo jednoglasnu odluku da se odazovemo na zasjedanje Hrvatskog narodnog sabora i da za tom govornicom potpuno slobodno i legitimno iznesemo sve naše prijedloge i da pokažemo to zajedništvo na ovim
teškim i krupnim nacionalnim pitanjima. Zbog toga sam presretan i ja vjerujem da će svi prepoznati to zajedništvo oko ovih ključnih hrvatskih nacionalnih interesa. Jer ostalo sve, populizam, politikanstvo, to je sve za jednu kratkoročnu uporabu koja dugoročno nikomu neće dati rezultata, a najmanje će dati rezultata onima koji smatraju da će trenutno nešto politički poentirati. Budući da vodim ozbiljnu političku stranku, ja sam siguran da kroz ovaj nacionalni identitet postoji pluralizam kod Hrvata i da se tu možemo boriti za glasove. Ali oko nacionalnih pitanja, dok vodim, dok sudjelujem u radu HNS-a, nikada neću dopustiti da bilo tko postavi upitnik oko ključnih nacionalnih pitanja. Kazali ste i da će zaključci koje sutra donesete sigurno biti u skladu sa Ustavom i zakonima ove zemlje. Pod pitanje je li to znači odgodu izbora, bojkot izbora kao neka od mogućih rješenja, odnosno zaključaka koji ćete donijeti? Pa uvjeti trenutni u Bosni i Hercegovini su takvi da jednostavno ne postoji niti minimum ustavne i zakonske osnove da bi se izbori mogli raspisati. Tri su razloga zašto to imamo. Imamo jedno potpuno nezakonito izabrano središnje izborno povjerenstvo koje je na prošlim izborima pokazalo što su mu ambicije, a to želim da hrvatska javnost vrlo jasno čuje. Dakle, takvo središnje izborno povjerenstvo je zaustavilo brojanje glasova u Uskoplju gdje je Hrvat trebao biti izabran za načelnika općine. Takvo izborno povjerenstvo je odbacilo preko 380 dopisnih glasova u Tesliću zato što je Hrvat prvi put trebao ući u općinsko vijeće u Tesliću, a to bi bila naša velika politička pobjeda. Dakle, vrlo, vrlo nekorektno i nezakonito izborno povjerenstvo. Drugo, mi nemamo provedenu presudu po apelaciji Ljubić gdje su brisane odredbe u zakonu i svatko onaj tko tumači da je provedena ta presuda Ustavnog suda, jednostavno ne znam kako bih to nazvao. Dakle, to je jedno licemjerno, pokvareno, nekorektno ponašanje jer ona nije provedena. Nisu provedene presude Europskog suda za ljudska prava u koji su se neki nekada najviše kleli da traže da se provedu te presude. I sad, kad smo ponudili modalitete da se te presude provedu, koje je blagoslovila Venecijanska komisija, koja je ključna za tumačenje tih pravnih zavrzlama kao tijelo Vijeća Europe, ponovo ne žele da se dogovorimo oko toga. Znači, da ponovim, ne postoje uvjeti za raspisivanje izbora, smatramo to antiustavnim, antidejtonskim djelovanjem, a ako se dogodi da netko sebi uzme za pravo da raspiše izbore u ovakvim uvjetima, tada ćemo znati odgovoriti. To je početak svibnja i nikada mi nismo govorili o neizlasku, o bojkotu, nego mi govorimo o Ustavu, o čuvanju Bosne i Hercegovine, o čuvanju pravne države Bosne i Hercegovine. I još nešto želim naglasiti. Dakle, ja želim ostaviti prostor da će se u ovom periodu, a znajući koliko je zainteresirana i američka politika službena i Evropska unija službena da se dođe do rješenja izbornog zakona, da se dođe do kompromisa i djelomičnih promjena Ustava, da ćemo u tom periodu uspjeti doći. Dakle, mi ponovo pružamo ruku i želimo razgovarati, želimo graditi zajedno Bosnu i Hercegovinu, želimo dati šansu Federaciji Bosne i Hercegovine kao Federaciji Hrvata i Bošnjaka da ona bude lokomotiva Bosne i Hercegovine. Mi moramo živjeti u Federaciji sa Bošnjacima, ali ona će biti i naša i bošnjačka, i srpska, i svih ostalih građana. Samo tako može opstati i funkcionirati. Vi pružate ruku, želi li u druga strana prihvatiti, primiti šta bi sa nastavkom pregovora trebali su biti ovoga tjedna? Ništa, kako moja kolegica Ana Lukač reče u sinoćnjem dnevniku, ni pisma, ni razglednice iz Sarajeva. Pa ja koliko znam, nije bilo ni pisma ni razglednice, ali po najavama koje ja imam da sljedeći tjedan očekujemo dolazak predstavnika međunarodne zajednice u kojem kapacitetu, mislim čak da se može dogoditi da bude to i u višem kapacitetu od onoga što je bilo u Neumu, što pokazuje njihovu zainteresiranost za rješenje problematike oko izbornog zakona. A zbog toga mi je najvažnije da sutra Hrvatski narodni sabor, da 600 izabranih izaslanika utvrdi što je to ispod čega se ne može ići. Dakle, sutra ćemo imati vrlo jasan okvir, pa da ne znam tko dolazi, a nije to nikakav maksimalistički zahtjev, to je minimalan zahtjev i to nije hrvatsko pitanje. To je pitanje Bosne i Hercegovine. Ovo je pitanje državotvornosti Bosne i Hercegovine. Ovo je pružena ruka Bošnjacima u Bosni i Hercegovini. Gradimo ovu državu zajedno. Nemojte više raditi na tome da ogadite Hrvatima Bosnu i Hercegovinu. Gradimo je zajedno. Možemo se zajedno i suprotstaviti separatističkim politikama, ali ne možemo na ovaj način. Dok pokušavate uzeti
Hrvatima minimum ravnopravnosti i s ovim mi nećemo biti apsolutno ravnopravni. Nego ćemo s ovim imati tu minimalnu institucionalnu ravnopravnost zaštićenu i moći ćemo komotno se i natjecati. Pa Hrvati vape za pluralizmom. Nama je pluralizam ukraden. Ja želim da se suprotstavimo HDZ-u BiH na izborima, ali nam to ne da postojeći izborni zakon. Jednostavno nas tjera da na određenim pozicijama moramo ići zajedno. Pa Hrvati su zaslužili da imaju mogućnost izbora. Pokušao sam to nametnuti kao priču u Neumu na pregovorima i međunarodnim predstavnicima i svi pokazuju za to razumijevanje i očekujem od njih da će na tom tragu ići rješenje. Gospodine Cvitanović, isteklo nam je vrijeme predviđeno za ovaj razgovor. Hvala vam na gostovanju u Dnevniku televizije Herceg Bosne. Hvala vama.